Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu emisiju IT Business TV-a, ekskluzivno iz Barcelone sa Mobile World Kongresa 2024. Pogledajte što smo vam sve pripremili. Nova računala i vrijeme komunikacija. Na ovogodišnjem Mobile World Kongresu u Barceloni Lenovo je predstavio nove proizvode, ali i koncepte namijenjene prije svega poslovnim korisnicima koji očekuju povezivost i najmodernije tehnologije ugrađene u prijenosna računala, ističe za ICT Business TV Brent Lehm iz Lenova. ThinkPad is number one in the overall commercial business segment. ThinkPad je broj jedan u sveukupnom komercijalnom poslovnom segmentu sa stajališta količine, ali unutar naše platforme ThinkPad ističe se serija T. To je naš komercijalni poslovni lider. Sa stajališta platforme, jedna od velikih stvari koje smo saznali od naših kupaca je usmjerenost na ESG. Kupci su stalno govorili kako im je to vrlo važno. Sve je danas podređeno okolišu, društvu i upravljanju. Puno smo radili na materijalima koje koristimo u proizvodu, bilo da se radi o materijalima koji se mogu reciklirati, sadržaju nakon upotrebe plastici. Ali jedna stvar o kojoj ne govorimo dovoljno je društveni aspekt. Zapravo smo posljednjih nekoliko godina surađivali sa školom za slijepe u Sjevernoj Karolini i implementirali smo neke nove taktilne oznake na naše tipkovnice kako bismo pomogli osobama s oštećenjem vida da koriste tipkovnicu na puno pristupačniji način. Također smo dodali novu LED taktilnu oznaku sa strane koja je samo malo izbočena kako bi ljudi oštećena vida znali gdje točno priključiti napajanje. To je još jedno rješenje koje smo osmislili slušajući naše klijente. Sve što radimo s poslovnog stajališta oslanja se na želje naših korisnika. Potpuno smo redizajnirali naše T14 i T16 serije kako bi se mogle lakše servisirati. Zapravo smo potpuno redizajnirali unutrašnjost i sada imamo tipkovnicu koju korisnik može sam zamijeniti, baš kao i bateriju. Čak i mrežni priključak korisnici sada mogu sami promijeniti. Surađivali smo sa iFixitom koji je svjetski lider u pružanju usluga za rad s lakoćom servisiranja i lakoćom popravka. S njima smo radili zadnje 3 godine. Kroz tu suradnju smo potpuno redizajnirali i promijenili naše proizvode. Naša nova generacija proizvoda postigla je ocjenu 7 od 10 na iFixit rezultatu. Sada ciljamo na 9 od 10 ukupnom rezultatu iFixita. I to je stvarno proizašlo iz povratnih informacija naših krajnjih korisnika koji žele biti u mogućnosti produžiti vijek trajanja proizvoda ili čak biti u mogućnosti sami servisirati proizvod brže i lakše, tako da nemaju zaposlenika ili servisera koji će održavati računala. O mogućnosti popravka i servisiranja razmišljamo iz 2 različita razloga. Imamo mnogo pojedinačnih kupaca koji kupuju ThinkPad putem internetskih trgovina, putem naše internetske stranice ili kod ovlaštenih trgovaca. Razmišljali smo, potaknuti povratnim informacijama, kako bi bilo vrlo praktično omogućiti korisnicima koji smatraju da im, recimo, baterija nakon 2-3 godine korištenja slabije radi, da ju mogu sami promijeniti, odnosno kupiti novu bateriju i umetnuti umjesto postojeće. Imamo QR kodove unutar sustava koje korisnik može skenirati i uz njihovu pomoć ide izravno na našu web stranicu. Svaki QR kod ih vodi na stranicu dijela koji su skenirali, a tamo ih očekuju video zapisi na kojima mogu vidjeti kako se vrši zamjena tog dijela te si mogu skinuti korisničke vodiče. Osim za pojedinačne korisnike, to je vrlo važno i za tvrtke. Administratori ili osobe koje rade održavanje i implementaciju sada mogu sami mijenjati dijelove i nemaju potrebu zvati servis, čekati nekoliko dana dok se servis obavi. Time se izbjegavaju veći zastoj u radu zaposlenika. Sljedeća velika stvar svakako će biti umjetna inteligencija. Ona će biti dostupna za rad na samom sustavu bez potrebe za povezivanjem na Wi-Fi. Tako ćete moći raditi posvuda,
bez obzira nalazite li se u avionu ili javnom prijevozu, možete raditi i generirati sadržaj. Rješenje je bazirano na LLM-u koji pomoću sažetaka traži sadržaj na vašem sustavu. Tako će svi korisnici moći koristiti umjetnu inteligenciju lokalno na sustavu pogonjenu procesorom, grafičkom jedinicom, a sada i novom neuronskom jedinicom. Mogućnost da se to radi lokalno na sustavu smanjuje količinu vremena za dobivanje informacija koje se inače nalaze u oblaku, a ujedno i povećava sigurnost. Uz to, kako sam rekao, pruža sigurniji i privatniji način generiranja sadržaja, a to je uvijek važno, jer kad radite stvari u oblaku, uvijek postoji briga da netko gleda što radite znajući odakle dolazi sadržaj s vašeg računala. Mislim da je umjetna inteligencija budućnost, ali i sadašnjost. Nevjerojatno je što možete učiniti već danas, ali trenutni sustavi su u oblaku. Uz nova rješenja, to će se moći raditi na lokalnom sustavu na privatniji, sigurniji i brži način. To će biti sljedeći vrlo važan korak za korisnike i to je zapravo sljedeća generacija. That's going to be that next generation. Na Mobile World Congressu u Barceloni Infobip je predstavio svoj Rich Communication Services Business Messaging Solution, istaknuo za ICT Business TV Matija Ražem, potpredsjednik poslovnog razvoja Infobipa. Dodao je kako bi trebalo omogućiti operatorima i poduzećima da stupe u kontakt s korisnicima i stvore nezaboravna iskustva isporukom bogatih konverzacijskih poruka. Moram malo da bi pojasnio tu situaciju koja se sad dešava na tržištu, moram malo ići nekoliko godina nazad u prošlost. SMS kad je krenuo kao kanal, to je, ne znam, 20 godina prije, se pokazao kao jako dobar kanal za nekakve određene informacije, za brzu informaciju, za notifikacije, za recimo bankovne notifikacije, one-time pinove koje se šalju preko poruka i tome slično. Problem kod SMS-a je što nema nekakvog dodatnog, recimo, bogatog sadržaja. RCS konkretno znači Rich Messaging System. Nema bogatog sadržaja, u smislu nema slika, link se može poslati, ali ni to nije baš idealno, nema videa. To sve RCS ima. I došli smo do situacije da su jednostavno ljudi dok su koristili svoje poruke, shvatili koristeći prvenstveno WhatsApp, da se mogu slati slike, da se mogu slati videi i da se zapravo cijela ta komunikacija može biti puno, puno više interaktivna. Prije nekoliko godina mi smo krenuli sa WhatsAppom kao kanalom koji je, ja ne bih rekao, zamijenio SMS, nego nadogradio sa novim mogućnostima ono što smo mi pružili do sada kroz SMS. Ja cijelo vrijeme u ovom trenutku pričam o porukama koje šalju aplikacije, znači koje šalje nekakva, na primjer, banka svojim korisnicima. Do sada smo to slali sa SMS-om, sad šaljemo kroz WhatsApp koji dodaje sliku, dodaje video, dodaje još nekakve funkcionalnosti i dodaje mogućnost konverzacija u svemu tome. WhatsApp je inače tehnologija koju je razvila Meta grupa, znači bivši Facebook. I to stvarno jako dobro funkcionira na tržištu i to je nama jedan od najbrže rastućih produkata. Međutim, očito da mora postojati nekakva konkurencija i ta konkurencija je zapravo RCS. RCS je došao sa druge strane, sa strane mobilnih operatera koji su vidjeli da u njihovoj ponudi fali nešto što WhatsApp kroz svoje komunikacijske kanale nudi. I razvili su taj RCS. RCS kao tehnologija postoji jako dugo na tržištu, međutim nije zaživjela iz razno raznih razloga. Međutim, nekoliko godina, prije recimo 5 godina otprilike, je Google preuzeo razvoj te tehnologije, pošto su oni na neki način konkurencija WhatsAppu i Meti u tom ekosistemu. I ponudili su RCS na tržište kao jedan kanal. E sad, ono što mi radimo je, mi razvijamo paralelno i RCS i WhatsApp nekakvu komunikacijsku platformu koja može dovesti veliki broj poruka od strane nekakvih banaka i ostalih enterprise-a prema krajnjim korisnicima. Mi u tom smislu ne razlikujemo WhatsApp i RCS nekako na tehnološkom nivou. To je više, ja bih rekao, nekakvom komercijalnom smislu, zato što naravno oni su se međusobno konkurencija, cijene će biti tu nekakva, recimo možda prevaga na strani korisnika i možda nekakvi sitni feature koji neka od tih kanala nude. Mi kao prvo pričamo tu o nekakvom konverzacijskom načinu komunikacije. Znači, do sada SMS je uvijek bio nekako, nazovimo to tako, one way. Pošaljemo poruku i zaboravimo.
i te poruke su uglavnom tako i konstruirane. Kod RCS-a i kod WhatsAppa na kraju krajeva mi smo krenuli u nekakvom konverzacijskom smislu. Tako da mi pošaljemo poruku ili korisnik pošalje poruku nama i na tu poruku se može odgovoriti i odraditi cijela nekakva konverzacija koja će trajati, da li, ne znam, 1 sat, 2 sata, 24 sata, nije ni bitno. Međutim, postoji mogućnost povratne informacije, što je zapravo puno veći nivo usluge koje mi možemo pružiti kroz to. Uronite u pravu TV zabavu za 10 centi uz GoNet TV. Uživajte u moru TV kanala i zahvaljujući najdužem gledanju unatrag, gledajte svoje omiljene sadržaje onda kad imate vremena. Apsolutno gdje god želite. Uz to besplatno dobivate tisuće filmova, serija i dječjih sadržaja. Isprobajte GoNet TV bez obveze za samo 10 centi. Nakon toga sve može biti vaše već od 3 eura i 99 centi mjesečno. GoNet TV. Kad želite više. I kako si provela vikend? Pa, dosta dobro. Komunicirala sam sa sinom putem lampica. Borila sam se s čarobnjacima i čudovištima. I satima sam plesala na kraljevskom balu. A ti? Po prvi puta u Hrvatskoj. Netflix možeš ugovoriti uz A1. Iskusi više zabave, akcije i uzbuđenja. Jer A1 poklanja 6 mjeseci vrhunskog Netflix sadržaja novim i postojećim korisnicima. Ti povezuješ. A1. Naša priča započela je kao sjajna ideja. Ideja da prenosimo strast prema stvarima koje volimo. Da budemo znatiželjni i hrabri. I da shvatimo da mi to možemo. Da ljubav i strast prema stvarima koje volimo prenosimo dalje. Da zajedno zaiskrimo. I da nas ta iskra potiče i hrabri. Zaiskri. Algebra. Tek ste pokrenuli tvrtku ili želite razvijati svoj posao? Odaberite fiksne i mobilne usluge u Magenti 1 Business, a mi vas nagrađujemo budžetom koji možete iskoristiti na mobilne uređaje po vašoj želji. Što više usluga odaberete, veći budžet dobivate. Najbolji partner za vaš posao. Hrvatski Telekom. Potrošnja na informacijsku i komunikacijsku tehnologiju u Europi iznosit će ukupno 1,1 bilijuna dolara u 2024. i dosegnut će više od 1,3 bilijuna do 2027. bilježeći petogodišnju složenu godišnju stopu rasta od 5,3%. Softver i poslovne usluge i dalje su glavni pokretači potrošnje, potaknuti potrebom za daljinskom suradnjom, sigurnosnim alatima i sve bržim usvajanjem umjetne inteligencije. Velik utjecaj na rast imat će upravo umjetna inteligencija i rješenja bazirana na njoj koje će se primjenjivati u ICT industriji, ističe za ICT Business TV Andrew Coward iz IBM-a. Well, I think everybody in the telco industry is getting ready for AI and adoption of AI. Mislim da se svi u telekom industriji spremaju za umjetnu inteligenciju i njezino usvajanje u poslovnim procesima. Ali nisam siguran da oni razumiju da postoji mnogo prethodnog rada koji se mora obaviti da bi se to dogodilo. Dakle, upravljanje mrežama je zapravo dobivanje svih razina i svih elemenata, ne samo unutar vaše mreže, već unutar cijelog ekosustava. Dakle, kako Facebook danas funkcionira u cijelom vašem sustavu? Danas nemamo sve te podatke u većini telekomunikacijskih kompanija, pa ne možemo primijeniti umjetnu inteligenciju na te podatke kako bismo pružili duboki uvid koji će biti neophodan. Nemamo niti alata za upravljanje da bismo stvarno napravili izmjene na mreži. Trošimo puno vremena pripremajući naše klijente da prihvate modele umjetne inteligencije koji će moći na neki način utjecati i pokretati kontroler mreže, ali i omogućiti uvid u mrežu. A bez te pripreme AI ne donosi ništa.
daćemo vam primjer. Dakle, želite upisati naredbu u AI sustav. Imamo prekrasan sustav umjetne inteligencije koji kaže, znate, povećajte kapacitet stadiona Barcelone za 20.000 gledatelja. Što bi to značilo i kako bi alati to zapravo učinili? Danas to ne možemo učiniti vrlo jednostavno. Trebalo bi proći kroz 5 ili 6 različitih grupa diljem telekomunikacijske kompanije da se to dogodi. I vjerojatno će trajati tjednima. Dakle, pomaknuti se s tog mjesta na kojem možemo izdati tu naredbu i da se ona odvija u trenutku slanja zahtjeva. Što znači da nas čeka još dug put. Isto je i što se tiče prikupljanja podataka. Znate li zašto je Andrewovo iskustvo s Facebookom bilo užasno u utorak prošli tjedan? Pa nemamo nužno sve informacije da pružimo tu razinu uvida i rezultat koji želimo. Toran je bio loš u području na kojem ste vi pokušavali pristupiti ili Facebook zapravo nije radio u Barceloni taj dan. To su vrste stvari koje morate znati kod takvih zahtjeva, a mi za tako što još nismo spremni. Monetizacija 5G zapravo se odnosi na njegovu primjenjivost na poduzeća, proizvodno okruženje itd. Ono što to zapravo znači za isporuku usluga odnosi se na vrstu pripremljenih jedinstvenih rješenja. Činjenica da će svako poduzeće htjeti puno toga implementirati svodi se na to kako odvojiti i segmentirati traženi dio sustava i držati ga podalje od svih ostalih dijelova iz sigurnosnih razloga. Ako nemamo alate da to ostvarimo, onda je to jednostavno kaskada kroz sustav između svih dijelova koji nedostaju. Dakle, iz perspektive tablice rezultata, koliko god telekomunikacijske kompanije govorile da bismo trebali biti spremni za poduzetništvo i da želimo unovčiti 5G, oni ne moraju nužno imati sve dijelove. Ne radi se samo o radiju i tolikom ulaganju u radio. Investicije se moraju prebaciti na poticanje, upravljanje, na poticanje kontrole, na poticanje kako bi se te usluge mogle ispuniti i kako bi mogli početi zarađivati na 5G mreži koju su izgradili. Kada govorimo o kibernetičkoj sigurnosti, posebice u telekomunikacijskom prostoru, postoji cijeli portfelj proizvoda koji pomažu u tom dijelu rješenja. Po meni to više ovisi o rezanju i vrsti odvajanja mrežnog prometa. Dakle, ako ste proizvođač automobila i imate sve svoje automobile na mreži, ne želite ta vozila dostupna na javnom internetu. Dakle, morate ih držati podalje od toga, a tehnologija koja postoji u privatnim mrežama namijenjena je upravo u tu svrhu. Ako su ti sustavi potpuno odvojeni od javnih sustava, onda bi potencijalno laki razorni napadi trebali uglavnom izostati. Tada bi bilo puno teže ugroziti te sustave. Osobno smatram da opet propuštamo uhvatiti ritam napretka jer ne iskorištavamo prednosti ovih tehnologija za pružanje sigurnih usluga poduzećima koje im stvarno trebaju. Usvajanje umjetne inteligencije već je široko rasprostranjeno, a tvrtke pokazuju svoju spremnost proširiti to usvajanje i na generativnu umjetnu inteligenciju. Prema IDC EMEA Cross Industry Acceleration Survey provedenom u prosincu 2023. jedna od 3 tvrtke već koristi ili planira koristiti AI rješenja u sljedeća 24 mjeseca. Zrelost usvajanja rezultat je potrebe za optimizacijom poslovnih procesa s jasnim fokusom na kupce i zaposlenike. Usvajanje se suočava s izazovima koji se prvenstveno odnose na široku integraciju umjetne inteligencije u organizaciju i njezinu etičku upotrebu. Važno je to za cijelu industriju, pojašnjava za ICT Business TV Ervin Jagatić, direktor za AI produkte u Infobipu. Pa u principu u Infobipu želimo primijeniti umjetnu inteligenciju u komunikacijskim rješenjima i gdje druga poslovna rješenja mogu koristiti umjetnu inteligenciju u komunikaciji sa svojim korisnicima. Ono što kao Infobip tu radimo, radimo u principu asistente, pametne, inteligentne, koje onda kombiniramo sa drugim komunikacijskim solucijama i nudimo to prema krajnjim korisnicima. Ono što je bitno za naglasiti je da umjetnu inteligenciju treba na neki način ograničiti.
Znači, large language modeli i GenAI funkcionalnosti trebamo ograničiti na specifične poslovne use case-ove i na taj način doći do rješenja koje gdje nemamo halucinacija. I to je u principu što smo uspjeli napraviti na par produkcijskih rješenja. U Hrvatskoj tu znamo lako use case i kulinariku s Podravkom. Ono što u principu sad intenzivno radimo i na Bliskom istoku i u US-u i u Latinskoj Americi, gdje u principu još niz takvih use case-ova dobiva primjenu i primjenu u svakodnevnoj komunikaciji. Pa onda sa korisničke strane je dobra stvar što korisnik kad priča u biti sa nekim digitalnim asistentom ima osjećaj kao da priča sa stvarnom osobom. Znači ne vidi razliku da li tipka sa druge strane neki agent ili sa druge strane u biti GenAI. I s vremenom kako će GenAI dobivati traction, takve solucije će postati normalne i u principu svako će očekivati takvo korisničko iskustvo. Sa druge strane, s poslovne strane je glavno pitanje kako poslovni sektor u biti može doći ili do novog revenjua ili optimizirati postojeće solucije. I tu u biti najveće aplikacije su u marketingu, u skupljanju lidova, jer na primjer sa botom možemo napraviti brand tone of voice, možemo omogućiti da bot priča sa tone of voice-om koje je očekivano ponašanje. Sa druge strane, postoje customer support primjena, znači jako bitno nam je da agente u call centru oslobodimo za taskove koji su bitni i koji su impactful, a sam bot pustimo da priča o nekim repetitivnim stvarima u tom korisničkom iskustvu kao da priča sa stvarnim agentom. Umjetna inteligencija, kao i generativne AI aplikacije, trebale bi postati potpuno integrirane u poslovanje popraćene odgovornom upotrebom. Ostvarivanje punog potencijala umjetne inteligencije i generativne umjetne inteligencije zahtjeva vrijeme. Iako je jasno koje koristi AI i Gen AI rješenja potencijalno donose internim organizacijama i procesima tvrtki, učinkovito ostvarivanje tih prednosti zahtjeva dugoročno planiranje. Vrlo teško je predvidjeti jer stvari se jako brzo dešavaju i cijeli market je jako dinamičan. Ono što mislim da je kroz godinu dana će biti normalno da svako korisničko iskustvo bude kroz nekog digitalnog AI asistenta. Nakon toga ono što mislim da će uslijediti je da će biti ti asistenti potencijalno pričati međusobno. Da će u principu, na primjer, meni treba kupiti, želim kupiti aviokartu ili za svoj biznis želim napraviti, kupiti neku soluciju i moj asistent će skenirati druge asistente i međusobno će biti bot-to-bot interakcija i tu će bit vidjet kako dobro razlikovati bot-to-bot interakcije, human-to-bot interakcije i cijeli u biti jedan ekosistem koji će se razviti. Najveći svjetski sajam telekom industrije Mobile World Congress 2024. u Barceloni je okupio više od 101.000 posjetitelja i preko 2600 novinara iz ukupno 205 zemalja i teritorija. Tu je bila i ekipa ICT Business Info i ICT Business TV-a. Snimili smo preko 35 intervjua i razgovora, oko 80 sati materijala, blizu 2000 fotografija. I za nas je Barcelona i MWC 2024. u brojkama impresivna. Usto ona je takva i za organizatore, te je MWC 2024. u Barceloni okupio više od 2700 izlagača u 7 paviljona, 1100 sudionika, panela i rasprava. Bilo je 51% posjetitelja na direktorskim pozicijama, 21% ih je bilo s mjesta direktora tehnike, no svega 26% žena, jer telekom industrija i dalje je pretežito muška industrija. Stoga je odlično da je nova generalna direktorica najjačeg domaćeg telekoma Nataša Rapajić. Što se brojki tiče, u segmentu političkog dijela MWC-a 2024. bilo je 180 izaslanstava iz 140 zemalja, uključujući dvoje čelnika država, više od 70 ministara,
gotovo 120 čelnika regulatornih tijela i više od 40 međuvladinih organizacija. Među njima bio je i Tonko Obuljen, predsjednik Vijeća domaćeg telekom regulatora HAKOM-a, koji ujedno predsjeda i Europskim udruženjem telekom regulatora. Usto, startup dio 4YFN, koji je ove godine predstavio svoje jubilarno 10. izdanje, imao je više od 930 izlagača, 450 govornika i više od 1000 investitora koji upravljaju fondovima vrijednim preko 50 milijardi eura. Video prijenosa sa sajma pogledalo je više od pola milijuna gledatelja. Objavljene su 1000 tekstova, fotografija, a taj broj nastavio rasti i po svršetku sajma. Ključne teme bile su Open Gateway, umjetna inteligencija, monetizacija 5G mreža, očekivanja od sljedeće generacije 5G mreža, zvala se ona Plus, Advance ili već nekako, možda 5,5G. Govorilo se o početku standardizacije 6G mreža, koje se sigurno neće pojaviti prije 2030. godine, mnogo vjerojatnije negdje 2035. u komercijalnoj fazi. MVC Barcelona nedvojbeno je najveći i najutjecajniji svjetski događaj povezivanja, zahvaljujući jedinstvenoj kombinaciji izložbe, konferencije i najvećeg okupljanja kreatora politika koji omogućuju digitalnu ekonomiju, zaključili su organizatori iz udruženja GSMA. MVC Barcelona utjelovljuje energiju i živost mobilnog ekosustava. Čast nam je ugostiti ovaj poseban događaj koji je još jednom donio izvanredna 4 dana debate misaonog vodstva, inspiracije i sklapanja dogovora. Zahvaljujemo svima koji su došli na ovogodišnju izložbu i posebna zahvala predstavnicima grada domaćina. Barcelona je ponovno uspjela, izjavio je John Hoffman, izvršni direktor tvrtke GSMA. MVC Barcelona je već 10 godina certificirana kao ugljično neutralan događaj, tvrde organizatori. A iako se mnogi u Barceloni voze taksi vozilima, ICT Business Info ekipa uvijek koristi javni prijevoz, premda do Barcelone stižemo automobilom. Organizatori su se pohvalili kako se ove godine korištenje besplatne propusnice za javni prijevoz, koju su dobili svi sudionici MVC-a, povećalo za 42% u usporedbi s prošlom godinom. Čuti doista uvjerljive uvide u industriju iz programa konferencije i iskusiti inovativnost, domišljatost i optimizam s izložbenog prostora razlog je zašto se svake godine sastajemo u Barceloni. Cilj ovog događaja je pružiti pogled u budućnost i pokazati kako AI, 5G i API-evi otvaraju nove mogućnosti zahvaljujući inicijativama za suradnju kao što je GSMA Open Gateway. Svima želimo sretan put kući i veselimo se što ćemo vas ponovno dočekati sljedeće godine, zaključuje Mats Granrid, generalni direktor GSMA. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u još jednoj ekskluzivnoj emisiji ICT Business TV-a sa Mobile World Kongresa 2024. iz Barcelone. S vama su bili Vedran Sabljak, Goran Matošević i Dražen Tomić. Doviđenja, do sljedeće godine.